Večeras je naša fešta. Pjesma Večeras je naša fešta postala je neslužbena himna Dalmacije i često se izvodi na svim proslavama. Autor antologijskih hitova kojima je proslavio rodni Zadar i Dalmaciju bio je Tomislav Ivčić. Legendarni je pjevač na vrhuncu karijere, u najboljim godinama smrtno stradao 4. ožujka 1993. u prometnoj nesreći u Zagrebu. Bio je jedan od najpoznatijih hrvatskih pjevača i skladatelja svoga vremena. Veoma rano se počeo baviti glazbom. Studij ekonomije nije završio jer je uglavnom bio po nastupima i festivalima. Jedinstvenim skladbama, toplom bojom glasa i prepoznatljivom notom dalmatinskog folklora osvojio je publiku. Bio je odličan i u obradama poznatih talijanskih kancona. U bogatoj pjevačkoj i skladateljskoj karijeri napisao je više od 200 pjesama i tekstova, te snimio 23 albuma koji su prodani u 2,5 milijuna primjeraka. Pjesma Kalelarga, u kojoj je opjevana zadarska glavna ulica, postala je svojevrsna himna Zadrana. U 20-tak estradnih godina mnoge su Ivčićeve nježne balade postale ljubavni evergreeni, poput Čekaj me Silvija, Posljednji valcer, Gdje si sad moj anđele, Gorka rijeka. Izdao je i prvu ploču s pjesmama religioznog sadržaja na našem tržištu, znakovitog naziva Međugorje. Uključio se i u politiku. Kao član HDZ-a, neposredno prije tragične nesreće, osvojio je zastupničko mjesto u Saboru. Pjesmom Stop the War svijetu je prenio poruku o brutalnoj agresiji na Hrvatsku. Spot je emitiran na svim najpoznatijim svjetskim TV postajama, šireći vijest o stradanju hrvatskog naroda. Uz pjesmu, Ivčić je razvio i humanitarni projekt pod istim naslovom Za pomoć napadnutoj domovini.